Poštovani gledatelji, dobro vam večer. 18. sati počinje Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Perožić, ovo je Vijest dana. Novi sukobi policije i žutih prsluka na ulicama Pariza. Vlasti su objavile da je više stotina ljudi pretraženo i nakratko uhićeno. A u Dnevniku pogledajte i ove priče. Komplicira se situacija s izraelskim zrakoplovima. Krstičevićev posao stoljeća blokirali Amerikanci. Plenković poručio da će čekati koliko je potrebno, a Krstičević o svojoj ostavci poručio da ne želi odgovarati na hipotetska pitanja. Predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac održao je u Vukovaru konferenciju za medije na kojoj je govorio o slučaju uhićenja i podizanja optužnice za počinjenje ratnog zločina protiv dvojice građana srpske nacionalnosti. Poručio, stvari se kreću u krivom smjeru. Od vodeće četvorke Živi zid i Most zabilježili međumjesečni rast. HDZ i SDP zabilježili pad popularnosti prema Krodemoskopu. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić od sinoć je hospitaliziran zbog plućne embolije u KBC-u Zagreb na intenzivnoj skrbi klinike za plućne bolesti Jordanovac. Zdravstveno stanje mu je stabilno i predviđa se da će u bolnici biti tjedan dana. Ni četvrti prosvjed grupe Žuti prsluci nije prošao bez incidenta. Usprkos upozorenjima predstavnika vlasti da svoje pravo na bunt prosvjednici izraze na miran način, sukoba s policijom ipak je bilo. U glavnom gradu Francuske deseci ljudi uhićeno je, a Pariz se od svjetskog turističkog centra pretvorio u grad duhova. Više desetina osoba uhapšeno je u Parizu kada su u uskoj jezgri grada žuti prsluci krenuli u naguravanje sa specijalnom policijom. Policijske snage također su upotrijebili vodene topove i pse kako bi demonstrante držali pod kontrolom. A demonstranti tvrde da žive u neizdrživim uslovima i da je protest jedino što ostaje. Dosta nam je svega. Ljuti smo zbog onoga što se događa. Uzimaju nam i posljednju kap krvi. Ovi ljudi traže samo da ih se pusti i da žive od svog rada. Ja sam penzioner i danas ne mogu normalno živjeti. Kada platim račune, ne smijem sebi dozvoliti ništa nepredviđeno, jer nakon računa više nemam ništa. Tražimo da poslušaju glas naroda, a ne vladu koja je gluha za naše zahtjeve. Francuska vlada, međutim, nema razumijevanja za nasilje. Uoči protesta grupe Žuti prsluci, vlasti Francuske pozvale su na mirne i dostojanstvene demonstracije. Poručujem svim žutim prslucima koji žele slati političke poruke da se ne miješaju sa huliganima. Oni su snažni samo zato što se prerušavaju žute prsluke i snage reda ne mogu da intervenišu. Brojni stanovnici Pariza danas su u strahu, kao i turisti koji danas nisu bili na ulicama. Većina radnji turističkih atrakcija iz straha od nasilja danas je ostala zatvorena. Ipak, dio demonstranata, poput 22-godišnjeg Saše, tvrdi da žuti prsluci nisu nasilan pokret, a pomogavši lokalnim biznisima da se zaštite, to je i dokazao. Kao i 99% Francuza koji su ovdje, ja nisam tu da razbijam. To čini mali dio grupe koji nema veze sa pokretom. To radi manjina koja je izgubljena, kojoj je najteže. Nije ni čudo da se okreću nasilju. Žuti prsluci nastavljaju svoj protest. Danas ih je širom Francuske bilo oko 30.000. Njihovi zahtjevi su se proširili sa ukidanja povećanja poreza na gorivo na ostavku Emanuela Macrona i njegove vlade. Haris Mrkonja, N1. Ne stišava se bura oko zastoja u nabavi izraelskih F-16 borbenih zrakoplova. Ministar obrane našao se u situaciji da odgovara na pitanje hoće li podnijeti ostavku ako posao propadne, a njegov šef Andrej Plenković oko svega se nimalo ne brine. Što će biti s izraelskim borbenim avionima koje je Hrvatska naručila za cijenu veću od 3 milijarde kuna, premijer nije zabrinut. Pozdravite predsjednika hrvatske vlade i predsjednika najjače političke snage u Hrvatskoj. To moraju riješiti Izrael i Amerika, kaže, a čekat će, čini se, koliko treba. Ne bih prejudicirao tu bilo kakve odluke, jer ništa se nama ne događa. Dakle, mi smo ti koji smo kupac i sve jedno je da li te rate krenu ove ili iduće godine, to nikakvog efekta na nas pozitivnog ili negativnog nema. Zamire!
Strpimo se, kaže i ministar obrane koji se navodno 4 prisigle ponude za borbenu eskadrilu zalagao upravo za izraelsku. Izraelci koji su prije 30-ljeća avione nabavili od Amerikanaca, mijenjali su ih i SAD im ne dopušta prodaju Hrvatskoj dok ih ne usklade s NATO standardima jer se radi o američkom intelektualnom vlasništvu. Ako posao bude fijasko, hoćete li podnijeti ostavku konkretno? Konkretno ne želim odgovoriti na hipotetska pitanja. Neće propasti posao. Ja vjerujem uvijek u ono što radim. Iduće pitanje je tko će snositi troškove prenamjene opreme, Hrvatska ili Izrael. To bi moglo promijeniti cijenu, kaže bivši veleposlanik u Rusiji. Amerikanci ne žele dopustiti da Izrael preko njihovih leđa zarađuje, a za administraciju predsjednika Trumpa je potpuno neprihvatljivo da bilo koja članica NATO pakta kupuje oružje, a da na tome Amerika ne zaradi. Nema što se tiče Hrvatske dodatnih troškova. A oporbeni Živi zid kaže da su na situaciju s avionima upozoravali prije 2 tjedna i smatraju da je vlada trebala predvidjeti ovakav problem jer su ga imali i Rumunjska i Bugarska. Ovdje smo sad se našli u pat poziciji gdje je najizgledniji scenarij da ćemo avione nećemo nikada dobiti, a da ćemo barem dio novca izgubiti. To sve podsjeća na onaj slučaj sa MIG-ovima iz vremena Kotromanovića, kad smo novac dali, sad se vode sudski sporovi, a MIG-ovi su umjesto zrakom došli u kamionima i ništa od njih. Ideja vlade bila je da prva 2 od 12 izraelskih borbenih zrakoplova dođu u hrvatsko vlasništvo 2020. godine i nadlete Knin na obljetnicu Oluje. Plan koji je izgledao kao da za njega ima dovoljno vremena, sada se čini puno dalji. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A odluku o nabavi borbene eskadrile donijelo je Vijeće za obranu, čiji je član i predsjednica Republike. Odlazimo sada uživo u Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu, gdje uskoro stiže Kolinda Grabar-Kitarović, koja će prisustvovati dodjeli godišnjih nagrada za ljudska prava Hrvatskog helsinškog odbora. A tamo je već sada Katarina Brečić. Katarina, možemo li večeras očekivati konkretan stav predsjednice o novom nastalom problemu sa zrakoplovima? Pa ne, vrlo vjerojatno večeras nećemo saznati koja su bila saznanja predsjednice oko problema nabave izraelske borbene eskadrile. U njezinom uredu rekli su da neće odgovarati na pitanja medija. Treba reći da se predsjednica ipak jučer očitovala o tom problemu, odnosno poslala jedno vrlo šturo priopćenje u kojem je navela da je upoznata sa situacijom nabave borbenih aviona i da je to stvar pregovora između Izraela i SAD-a. No pitanje je koliko dugo ona zna za taj problem. Prije nešto manje od mjesec dana u Parizu se nakratko susrela s američkim predsjednikom Donaldom Trumpom i tada je u razgovoru za N1 rekla da je s njime razgovarala upravo o nabavi borbenih aviona, no ni jednom riječju nije spomenula da postoji bilo kakav problem. Nepoznato je u ovom trenutku kako će se taj problem razriješiti, a postoji druga pitanja koja su neodgovorena. Je li možda u ovoj situaciji Izrael pokušao izigrati ili Hrvatsku ili SAD, je li namjeravao prodati Hrvatskoj te borbene zrakoplove već bez da promijeni tehničke uvjete, odnosno vrati ih u prvobitno stanje, jer zahtjev SAD-a je da se vrate u prvobitno stanje jer je to njihovo intelektualno vlasništvo. Izrael je prije 30 godina te borbene zrakoplove kupio upravo od SAD-a. Američki veleposlanik jučer je bio vrlo jasan. Izrael za ovaj problem zna već 2 godine, odnosno već 2 godine zna da mora izmijeniti tehničke uvjete aviona. Sa ovim dodatnim detaljima javila se Katarina Brečić. A nastavljaju se reakcije na uhićenja u Vukovaru zbog ratnih zločina iz 90-ih. Posljednji u nizu je Milorad Pupovac, koji je zaključio kako ova uhićenja pokazuju da stvari u zemlji ne idu u pravom smjeru. Nakon uhićenja i podizanja optužnice za počinjenje ratnog zločina protiv dvojice građana srpske nacionalnosti, predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac proziva vladajuće i tvrdi da utječu na institucije za kaznene progone. Mislili smo da će institucije za kaznene progone raditi svoj posao na način na koji im to nalaže Ustav, zakon i etičnost. Budući da se stvari kreću u pravcu koji je drugačiji od toga, onda kao jedan od ljudi koji su sudjelovali u mirnoj reintegraciji i koji su stekli obavezu
da štite rezultate i da stvaraju pretpostavke za to da institucije kaznenog progona mogu raditi nesmetano. Bio sam u obavezi da zajedno sa svojim kolegicama i kolegama se ovdje u Vukovaru danas obratim povodom rezultata kampanje koja je u proteklih mjeseci bila intenzivirana, a vodi se od 1998. godine na ovam. Pupovac tvrdi kako su pritisci na institucije počeli prije nekoliko mjeseci prosvjedom u Vukovaru koji je predvodio gradonačelnik Penava. Smrt ljudi koristiti za vlastito održavanje na vlasti ne može nikome služiti na čast. No premijer Plenković ponovio je. Ova vlast se ne miješa ni u kojem trenutku i ni na koji način, niti u rad policije, niti u rad državnog odvjetništva. Sve ono što oni rade, rade sukladno zakonu, profesionalno, u cijelosti, neovisno od politike i tako treba i nastaviti. Kaznene prijave podnesene su protiv dvojice hrvatskih državljana starosti 63 i 64 godine zbog sumnje u počinjenje ratnih zločina protiv civilnog stanovništva na području Vukovarskih četvrti Petrova gora i Sajmište u rujnu 91. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Za malo manje od pola godine održavaju se europski izbori, to jest izbori koji gotovo uopće ne zanimaju hrvatske birače, ali od kojih političari puno očekuju. Dio njih danas je potpisao koaliciju, dok dvije najveće stranke tek trebaju odlučiti tko će ih zastupati u Briselu. Sada je službeno HSS, GLAS i IDS zajedno će na europske izbore. Otvoreni su za dodatne partnere, ali znaju s kim ne žele. Za sve one koji podržavaju HDZ i gospodina Bandića, bilo na razini parlamenta ili na razini grada Zagreba, mi nemamo što raditi s njima, a oni s nama još i manje. Amsterdamska koalicija želi Europsku uniju bez nacionalizma i širenja atmosfere straha. Vjeruju da će biti iznenađenje izbora. Prava alternativa smo mi za onih 90% Hrvata koji žele Hrvatsku 21. a ne 19. stoljeća. Držim da je ovo jedan početak okupljanja oporbenog bloka koji se želi vrlo jasno suprotstaviti HDZ-u i svim onima koji su još desnije od HDZ-a. Ali HDZ se nema čega bojati, unatoč afera. Najjača su stranka. Puno veći zalogaj bit će imena na njegovoj listi, o čemu će se razgovarati nakon ove godine. Nismo još u toj fazi da razgovaramo o konkretnim imenima. HDZ ima ogroman broj kvalitetnih kandidata. Ja sam rekao u Helsinkiju da će nas biti sigurno 5. Sve što bude više od toga bit će dodatni uspjeh. Mjestu na HDZ-ovoj listi nada se Ivana Maletić bez obzira na trzavice koje je imala s premijerom. Ne mislim da su to bile trzavice, imali smo nekad različita stajališta, ali to je sasvim normalno. To je dio nekakvog života, razgovora, dogovora. Uvijek, ne možemo uvijek si sve isto misliti i na sve stvari jednako gledati. Slične trzavice ima i Biljana Borzan, ali s Davorom Bernardićem. On ipak poručuje da će Borzan i Tonino Picula sigurno biti na SDP-ovoj listi, no u anketama SDP ne stoji dobro. Očekujem da budu na listi oni koji su se dokazali u svom radu, budući da je rejting stranke nešto niži nego u prethodnom periodu. A mi smo si zadali kao krajnji cilj 203 tisuće glasova, to je negdje otprilike bi trebalo biti oko 3 mandata na razini kao i na prošlim izborima. Po prvi puta na izborima za Europski parlament natjecat će se i Most. Most računa na 2 mandata. Što se tiče samih lista, Most će imati najjaču sastavljenu listu. Na listi će se naći brojna imena poznatih i dokazanih Mostovaca, a moguća su i određena pojačanja. Pravo iznenađenje mogao bi biti Živi zid koji svakim mjesecom u anketama sve više raste. Ti anarhisti, kako ih nazivaju vladajući, ali i najveći euroskeptici još nisu krenuli s pripremama. Gledajte, mi smo uvijek spremni za izbore, europskim izborima se još nismo bavili, bavit ćemo se kad za to dođe vrijeme, dakle sad smo usmjereni na nacionalne probleme, dakle nakon ove stanke što će biti po Ustavu, nakon nje ćemo definirati kandidate i liste. Do europskih izbora ostalo je još nešto više od 5 mjeseci. Iako su važni zbog budućeg sastava Europskog parlamenta, uvijek su i dobar pokazatelj popularnosti kod birača. Elvir Mešanović, N1 Zagreb.
A Hrvatska je odbacila optužbe trojice bivših predstavnika međunarodne zajednice u BiH da se miješa u unutarnja pitanja te države i optužila ih da su oni djelomično krivi što hrvatski narod nije jednakopravan s bošnjačkim i srpskim. Podsjetimo, Carl Bildt, Paddy Ashdown i Christian Schwarz Schilling nedavno su ocijenili nedopustivim da službeni Zagreb osporava izbor Željka Komšića za hrvatskog člana predsjedništva BiH, koji je u listopadu pobijedio Dragana Čovića, dosadašnjeg člana državnog vrha i predsjednika najjače hrvatske stranke HDZ-a. U Zagrebu osporavaju Komšićev legitimitet jer je glasovima Bošnjaka pobijedio Čovića za kojeg je glasalo 80% Hrvata. Trojicu predstavnika međunarodne zajednice podržao je i bivši predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić. Nakon Ministarstva vanjskih poslova reagirao je i Andrej Plenković. Taj film ćete gledati kad možda nekada u nekoj dalekoj budućnosti neko drugi bude na vlasti u Hrvatskoj, a ne penzioneri koji očito ne razumiju bit kako se zalagati za, nema ništa protiv penzionera, mislim da njega je u političkoj penziji, za trenutnu situaciju i okolnosti koje se događaju sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Hrvatska politika u vanjsko-političkom smislu ovu temu neće pustiti. Dok sam ja predsjednik vlade, mi je nećemo pustiti. Vjerujte mi, nitko bolje ne pozna Bosnu i Hercegovinu od nas, niko nije veći prijatelj Bosne i Hercegovine od nas, niko nije veći saveznik Bosne i Hercegovine od nas, niko nije više konkretno pomogao Bosni i Hercegovini da podnese zahtjev za članstvo. Agencija Fitch zadržala je hrvatski kreditni rejting na BB+, a izglede pozitivnima, istaknuši da to odražava ravnotežu između snažnih strukturnih obilježja, makroekonomskih pokazatelja i visokog BDP-a po glavi stanovnika, te slabog potencijala za gospodarski rast, visoki javni dug i vanjske ranjivosti. Pozitivni izgledi odražavaju Fitchova očekivanja da će stalni viškovi u primarnom proračunu, niske kamate i zdravi rast bruto domaćeg proizvoda doprinijeti nastavku znatnog smanjivanja bruto duga države. Fitch predviđa da će Hrvatska i ove godine imati bolju proračunsku izvedbu nego što je vlada planirala, i to već treću godinu zaredom, procjenjujući da će manjak proračuna opće države biti 0,2% BDP-a, dok je vlada projicirala 0,5%. Do bolje izvedbe došlo je unatoč pristiglim obvezama po državnim jamstvima posrnulog brodogradilišta Uljanik. Redovito mjesečno istraživanje Agencije Promocije Plus o društvenim i političkim preferencijama kroz Demoskop, provedeno početkom prosinca, pokazuje nekoliko zanimljivih nalaza. Da su parlamentarni izbori provedeni početkom prosinca, HDZ bi i ovaj mjesec bio relativni izborni pobjednik. S 28,1% glasova, no bilježe mali pad u odnosu na mjesec prije, kada su imali 18,4% podrške. SDP je zabilježio novi najniži rezultat, sada 17% prema 17,4% studenog. Živi zid je i dalje na trećem mjestu s izborom od 12,4% prema 12,1%. Most je ovaj mjesec zabilježio izbor od 7,3%, dok je u studenom imao 6,3%. Nitko se zadržao na vrhu ljestvice najpozitivnijih domaćih političara, i to ispred predsjednice i premijera. Plenković je i na vrhu ljestvice najnegativnijih domaćih političara. Davor Bernardić na drugom je mjestu. Svi političari su treći izbor. Razina potpore politici vlade iznosi 32,7%. Predsjednica je za svoj rad dobila čvrstu trojku, što je blagi rast. Smjer kretanja zemlje podupire 21,9% građana, dok je u studenom ta podrška bila na 20%. Gradonačelnik Zagreba Milan Bandić jučer je hitno hospitaliziran na KBC-u Zagreb, doznaje se zbog plućne embolije. Liječnici kažu da su za sada Bandićevo stanje stabilizirali. Predviđaju da će uz potrebnu zdravstvenu skrb tjedan dana boraviti u bolnici, nakon čega će trebati nastaviti s kućnim liječenjem. Zagrebački gradonačelnik prije mjesec dana imao je prijelom noge, a plućna embolija jedna je od komplikacija koja se u tom slučaju može pojaviti. Gospodin Bandić je trenutno dobro, u sigurnim je rukama i želim mu što skorije ozdravljenje. Strah od poskupljenja cijene nadoplate za inzulin je opravdan, jer su dosadašnja iskustva pokazala da se to dogodilo nakon svakog nadmetanja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, poručili su iz Hrvatskog saveza dijabetičkih udruga. Upozorili su da bi poskupljenje moglo dodatno pogoršati zdravlje oboljelih te njihove financijske mogućnosti. Nakon što je HZZO utorak donio odluku o početku provedbe javnog nadmetanja za utvrđivanje cijena lijekova koje će plaćati HZZO za sve lijekove koji se propisuju na recept, pojavila
pojavila se među oboljelima od dijabetesa bojazan da bi među lijekovima čija će cijena poskupjeti za korisnike mogao biti inzulin. Ministar zdravstva Milan Kujundžić kaže da se ništa novo ne događa u vezi s cijenom inzulina te da će se tek vidjeti što će biti. Ničemu se ne razmišlja oko inzulina što nije sukladno hrvatskim zakonima, pravilnicima i interesima hrvatskih građana. Udruga Dugine obitelji oglasila se priopćenjem za javnost povodom izglasavanja novog zakona o udomiteljstvu. Izglasavanje zakona koji ne dopušta životnim partnerima udomljavanje djece smatraju ponižavajućim i poražavajućim, a iz svega iščitavaju poruku da su oni građani drugog reda, a pritom najbolji interes djeteta nije uzet u obzir. Žalosnima smatraju tvrdnje pojedinih predstavnika vladajuće koalicije da su pri izglasavanju zakona uzeli u obzir najbolji interes djeteta. Djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi izravno su poručili da je bolje da ostanu u instituciji nego da ih udomi istospolni par koji bi im pružio ljubav, poručili su iz udruge. Udruga će, čim za to budu ostvareni uvjeti, zatražiti mišljenje Ustavnog suda i procjenu ustavnosti zakona, jer smatraju da je ovakav diskriminirajući način na više razina. Štrajk u 3. maju neprekidno traje već mjesec i pol i dok su Uljanikovci, podsjetimo, sredinom tjedna u Zagrebu u Ministarstvu gospodarstva zajedno s upravom tražili rješenje i spas, 3. majci su i dalje u sukobu sa tom istom upravom, čekajući razrješenje možda i najveće krize u povijesti. Ogorčenje Riječana u jednom je trenutku prema novinskim napisima preraslo u uništavanje imovine. U Rijeci je naš Ranko Stojanac. Ranko, o čemu se zapravo radi, ima li uopće istine u ovim napisima? Pa ima istine, riječ je naime o presjecanju kabela tog sustava za elektronsku kontrolu ulaza na pojedinim mjestima, ono kolokvijalno rečeno cvikanje kartela, i to se doista dogodilo. Evo, iz prve ruke ćemo čuti od Veljka Todorovića, predsjednika štrajkaškog odbora, što se konkretno dogodilo i kolike su razmjeri štete? Ma dobro, šteta nije nekakva velika, neki isfrustrirani radnici su prerezali kablove, znači evidenci satovi koji evidentiraju boravak u radionama. Ništa strašno, evo ja ih zamoljavam da ne rade to, jer to je ipak naše. Je li došla policija, hoće li biti reperkusija? Ma bio je očevit, ali ništa strašno. Nećemo stavljati nekakvu veliku težinu na tako nešto. A zbog čega se to dogodilo? Pa ljudi su nezadovoljni. Znate i sami da agonija još uvijek traje kod nas. 7. tjedan štrajka je na izlasku. 50 dana, tako rekli smo, u štrajku, i to je jako teško svima nama. Plaće nema, ti minimalci su došli, ostaci plaće dolaze na kapaljku, ljudi su isfrustrirani, blagdani su tu, Nova godina, Božić, znate da se svi vole i počastiti malo i svoju djecu i sve to skupa, a nemoćni su, nažalost. Da, ovdje su otvoreni frontovi na sve strane, između ministarstva i sindikata, uprava raznih. Primjerice, evo, Istrijani su bili prošli tjedan kod ministra Horvata koji ih nije htio ni primiti. Vi ste u malo boljim odnosima, navodno, sa ministarstvom. Pa mi smo nekako udruženi. Svi sindikati kod nas rade zajedno, uprava naše i rukovodstvo je sve zajedno od nas i pokušavamo naći najbolje odluke za sve nas skupa. Nismo najpametniji, nismo najbolji i gledamo biti nepokvareni prema nikome. Tako da imamo dobre odnose i sa ministarstvom, što kažete, i sa svim drugima. Ja, prošlog tjedna, evo, na tom sastanku u Zagrebu, Končar je rekao da on je nominalno još uvijek strateški partner dok se ne pojavi bolji. Vi ste bili na sastanku u Puli sa gospodinom Končarom i što nam možete reći iz, evo, prve ruke, je li on doista strateški partner i za 3. maj? Pa dobro, on je strateški partner koga su oni odabrali. Mi sad ono možemo pričati je dobar, nije dobar, ima novce, nema novce. To su njihove stvari. Mi smo ovdje u 3. maju restrukturirani, mi želimo graditi. A u najgorem slučaju, želja naša je da se i odvojimo od Uljanika. Jer vidjeli smo da ovaj brak, kako ga je nazvao jedan moj kolega, nije dobar, nije donesao plodnost, nego samo nas je onako operušio. Tako da, ako oni žele nastavak sa Končarom, ja im želim sve najbolje, mi se gledamo izvući. Da krenemo zajedno, pokrenimo proizvodnju, pa ćemo se razdužiti kao prijatelji. Da, Končar je na pitanje mogu li dva brodogradilišta opstati u tako kratkom, na kratkoj udaljenosti, odgovorio, prvo je vrtio glavu, onda je rekao da trebamo provesti racionalizaciju, pa specijalizaciju i ne dupliranje kapaciteta. Hoće reći, jedno brodogradilište možda mora otpasti. A nažalost, ako to bude istina, to će biti jako ružno. Ali koje brodogradilište? Pa mi ćemo braniti se da 3. maj ostane i dat ćemo im da apsolutno podršku da je Uljanik ostane, jer ne vidim zašto ne bi s jedne strane Kvarnera bilo naše, s druge strane njihovo.
Dobro. I konačno, kad vi očekujete rješenje? Pa ja se nadam prije nove godine, da ćemo prije Božića čak krenuti sljedeći tjedan, da bude konkretniji i da će doći do nekakvih pomaka. Hvala lijepo, dodajemo još da će upravo za Božić, kako su djeca Uljanikovaca dobila na poklon od Istarske županije i jedinice lokalne samouprave bon od Konzuma od 300 kuna, Trećemajci će dobiti od županije navodno bon od 400 kuna i to od Plodina, onih Plodina koje žele kupiti Konzum, eto ako neki budu htjeli tražiti neke asocijacije u svemu tome. Marko? Sa najnovijim zanimljivim informacijama iz Rijeke javio se Ranko Stojanac. Kratko iz svijeta, u Stampedu u noćnom klubu u blizini Ancone 6 osoba, od kojih petero maloljetnika, poginulo je, dok je oko 50 ljudi ozlijeđeno. Priopćile su to talijanske vlasti. Policija je priopćila da su život izgubile 3 djevojčice, 2 dječaka i jedna žena, majka koja je sa kćeri došla na koncert u klub, a u teškom stanju je 14 ozlijeđenih. Vatrogasci nisu mogli potvrditi navode preživjelih da je najmanje jedan izlaz za slučaj opasnosti bio blokiran ili nefunkcionalan, ali su naveli da su svi ulazi u klub bili otvoreni kada su spasilački timovi stigli. Također nisu potvrđene niti tvrdnje da je paniku izazvalo korištenje suzavca u spreju. Agencija ANSA prenijela je da je na koncertu repera Sfera Ebaste bilo oko 1000 posjetioca i da su ljudi potrčali ka izlazima nakon što je netko poprskao supstancu nalik suzavcu. Nasljednica kancelarke Angele Merkel na čelu najjače centralno-desne stranke u Njemačkoj pokušala je nakon pobjede konsolidirati svoju moć, postavljajući mladog konzervativca na ključni rukovodeći položaj, čime nastoji izgraditi mostove sa svojim rivalima. Kramp-Karrenbauer u subotu, dakle danas, pokazala je da želi spriječiti daljnje podjele tako što je konzervativcima i mlađim članovima dala snažan glas. Ona je nominirala 33-godišnjeg Paula Ciemiaka, lidera omladinskog krila CDU, za svog generalnog tajnika, što je pozicija koja je zadužena za svakodnevnu stranačku strategiju i posao koji je ona obavljala do izbora za predsjednicu. Ova stranka nije podijeljena. Svi imamo zadatak da radimo na jedinstvu stranke, kazala je Kramp-Karrenbauera na stranačkom kongresu. Predsjednik Sjedinjenih Država Donald Trump odgovorio je svom bivšem državnom tajniku Rexu Tillersonu na njegove komentare da je Trump kao predsjednik nediscipliniran i da ne voli čitati izvještaje. Američki predsjednik je u odgovoru Tillersona nazvao glupim i ljenim u novom nizu objava na Twitteru. Mike Pompeo radi sjajan posao, ponosan sam na njega, napisao je Trump i dodao, njegov prethodnik Rex Tillerson bio je glup ko kamen i jedva sam dočekao da ga se riješim. Bio je jako lijen, sada je to potpuno druga priča, rekao je Trump. Podsjećamo, Trump je uručio otkaz Tillersonu zbog neslaganja oko politike prema određenim zemljama poput Sjeverne Koreje, ali i drugih stvari kao što su upotreba Twittera i karaktera predsjednika SAD-a. A vremensku prognozu pripremio je Dorijan Ribarić. Dobar večer. Današnji izraženi, ali brzo potezno pogoršanje vremena donijela je hladna fronta koja je do sredine dana nad veći dio Balkana donijela oblake i kišu. Barem kraće smirivanje slijedi iza njene kao nožem odrezane granice. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći razvedravat će se u cijeloj zemlji tek uz prolaznu umjerenu naoblaku na krajnjem sjeveru. Po kotlinama i dolinama mjestimice je moguća kratkotrajna magla. Dan ćemo započinjati tako posuda pretežno sunčano, ponegdje čak i vedro, no sredine dana postupan porast na oblake. Ipak bit će to jedno znatno slabije pogoršanje od današnjeg. Tek nakratko donosi malo kiše, tek na srednjem Jadranu kakav grmljavinski pljusak, navečer mogući i na krajnjem jugu. Novu promjenu najavit će opet umjeren jugozapadnjak i zapadnjak u gorju pojačan. Potkraj dana na moru će okrenuti na umjeren do jak sjeverozapadnjak. Najniže temperature već prema večeri tijekom iduće noći, uz razvedravanje osjetno niže nego noćas. Bit će do vrijednosti u unutrašnjosti uglavnom oko nule ili u manjem minusu, a na Jadranu od 5 do 8, 9 stupnjeva. Najviše dnevne temperature malo više nego danas, većinom između 10 i 15 stupnjeva, no činit će se osjetno ugodnije. U ovom tjednu hladnije nego prošlih dana, uz sve češće jutarnje minuse, no neće biti sasvim suho i promjenjivo, pa gotovo svakodnevno može biti slabih oborina, kako na kopnu, uglavnom u utorak i gorju i na istoku u obliku susnježice, u gorju čak snijega. U srijedu sve više oblaka će se skupljati na sjevernom Jadranu, u Gorskom kotaru i Lici, gdje su i najizglednije oborine, a do kraja dana će se naoblačiti i drugdje u zemlji. Toliko o vremenu, vidimo se.
A toliko i u ovom dnevniku. Onaj večernji u 22 sata za vas priprema kolegica Dunja Škrebljin. Do tada ostanite informirani putem našeg portala n1info.com, društvenih mreža i mobilne aplikacije. Hvala na pozornosti i ostanite i dalje uz N1.